Pozdrav, ja sam Islam na inspektoru. U današnjem kratkom videu ću vam predstaviti BMW serije 5, linija G30, vozilo iz 2017. godine, te dolazi opremljeno 2.0 turbo benzinskim motorom snage 185 kW. Vozilo ima pređenih 178 000 km, te odvažnije opreme na vozilu. Možemo izdvojiti prednja LED svjetla, prednje parkirne senzore, ima prednja svjetla za maglu. Evo ovdje imamo jedno manje oštećenje na prednjem braniku. Vozilo dolazi na aluminijskim kotačima 18 cola sa novim Continental ljetnim gumama. Stražnja stakla su tonirana, imamo krovni otvor. Vozilo je vrlo dobro očuvano. Stražnja svjetla su u LED izvedbi, imamo stražnje parkirne senzore, stražnju kameru za parkiranje. Lijeva strana vozila također u dobrom stanju, bez vidljivih tragova oštećenja. Vozilo smo također provjerili i sa mjeračem za debljinu laka kako bismo ustanovili da li je vozilo naknadno lakirano. Vozilo nije naknadno lakirano. Imamo polukožnu unutrašnjost, naslon za ruku, stanje klupe odlično. Sprijeda, sva četiri podizača su električna, retrovizori također. Imamo komplet podesiva sjedala na struju, vozačevo i suvozačevo. Imamo trag na vozačevoj bočnici, naslon za ruku. Evo, vozilo ćemo sada i pokrenuti. Vozilo uredno pali i radi. Nema nikakvih grešaka na instrumentnoj ploči. To je odvažnije opreme na vozilu. Možemo izdvojiti kožni multifunkcionalni volan sa tempomatom, GPS navigaciju s dodirnim zaslonom, automatski dvozonski klima uređaj. Imamo također i bežični punjač za mobitel kao USB priključak, 8 brzina automatski mjenjač, šiber. Vozilo je također dijagnostički pregledano, te je utvrđeno da na vozilu nema nikakvih grešaka. Odlična poslovna limuzina sa benzinskim motorom. Ovaj automobil možete rezervirati preko Neostarove platforme, na njega vam nudimo 6 mjeseci jamstva, te ga također moguće kupiti i preko leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji, da vam pokažem u seriju 5. Hvala i lijep pozdrav.